Znači li to da u Siriji zapravo nema prave i krive strane onom kako je, kako je mi svačamo. Znači, šta hoću reći, e, nama se kroz medije plasirala jedna slika, imamo diktatora, nekakvu koji ovak zatvori ovo, ono, mučenje, što je vjerojatno sve točno, ja uopće ne sumnjam da, da je... To je istina, jednostavno, da bi držao vlast na te način moraš imati. Da, ali kad imaš, vidiš, ali se onda tom diktatoru ne suprostavlja nekakva konkurencija koju bi ti očekivao u nekim demokratskim zemljama zapadnog tipa. Sad ako ti imaš nekog diktatora, pa sad ćeš ti njega maknuti, pa će ti doći neko tko je, ne znam, austrijski kancelar. Znaš, ono, ovaj... Na kraju ispada zapad ruši diktatora, a na vlast dolazi ekipa koja je deset puta gora. Ona. To ste sad dešavali u Libiji. Je, je, li to, je li to slučajno, to mene zanima, je li to slučajno, uh, u smislu proizvod gluposti, neznanja i krivog svaćanja tog arapskog svijeta, ili možda oni znaju da je to tako i baš zato to je radi da bi stvorili takav kaos i destabilizirali jednu zemlju i gurnuli je u desetgodišnji rat. Sumnju da jedna velesila poput SDA ne može predvidjeti, imaju cijeli institut za, za ovo, ono područje, nije to niti slučajno. Ja mislim da oni sve znaju. Ma, no, apsolutno sve znaju. Možda znaju sad što mi pričamo. <laughs> znači za dva dana. <laughs> ja mislim, Zapad je jako zakuhat u situaciju. Znači, činjenica je da 2011. je krenula ta građanska revolucija. Međutim, ta građanska revolucija nije uspjela jer kao pro uh, sirijska vojska i policija je uspjela ugušiti dobar dio. Međutim, i to bi ostalo tako. To bi se desilo isto kao što je bilo Hami 80. godina, gdje su se islamisti pobunili Hafez a asad je to tada jednostavno skršio vojno, sravnio pola grada. To je bilo Hamid zapravo. I nikom ništa. Ali jednostavno u tu građansku revoluciju i te građanski rat upali su se zapadne strane koji su počeli financirati opoziciju jer su oni odredili da su oni dobri dečki i da moramo stručiti diktatora. Ali pa si ti dobri dečki, da su to stvarno dobri dečki. Ja bih rekao, okej, okay, ali oni su nama isprali mozak, Imamo kao dobre dečke, evo ti dobre dečki režu glave okolo ljudima, mislim. Ja vjerujem, ja vjerujem da ona ona prava jezga građanske revolucije je bila, ja sam bio za njih. Znači, kada je to krenulo... Ali ja to je tanak sloj jako. To je tanak sloj, da. Kada je to krenulo 2011. ja sam rekao, ajde, nek' bude pravda, ali tada još nisam razumio znači, tu ambijent, taj, taj milje, da to nije samo tako jednostavno. I šta bi se desilo upravo u toj scenariji Libije i tamo ne može biti niti, niti vladavina, niti demokracija naša, odnosno zapadna. I jednostavno ne može biti tamo svijet funkcionira više još na plemenski, tamo pogotovo na selu, uh, više vrijedi riječ šeika, emira ili slično, nego predsjednika države. Tako da to ne može funkcionirati i to se jako dobro znalo. Naravno, Amerikanci koji su počeli naoružavati i dijeliti te TOV raketne bacače koji su bili Nemeza za sirijsku vojsku, odnosno sirijske tenkove, snalo se dobro što će se desiti. Međutim, to nije uspjelo. Jako brzo je tu građansku, koja je možda i bila dobra opcija, pregazili su islamisti. Pregazili su je Al-Qaida, pregazili su je sto frakcije ovakvih onakvih. Sama slobna sirijska vojska se pokazala s vremenom da nije ni to. Umjesto jednog diktatora to bio si u svakom selu malog warlorda, malog vojskovođu, to je postao kaos. Ono što su nam ljudi govorili znači u Siriji Damasku, je da su oni možda znali da će se snimati, da ne mogu baš pričati slobodno, ali činjenica je mi u Damasku, u područjima pod kontrolom, imamo barim sigurnost, imamo policiju. Ti odeš u Idlibu, drugo mjesto, drugi je warlord, znači drugi vojskovođa, tamo je Al-Qaida, odnosno primjenovana sad se već zove na deseti način, znači... Umjerena oporba, kako se to zove, jel? Upravo tako, znači, krijomčarenje, to je kaos sada. Mislim, ljudi koji su pričali šta se dešava i najveće zlo, naravno, koje je izraslo, iz toga je islamska država. Na sreću, sama ta islamska država je, šu, je smanjena, Osto se nekakve male stanice skrivene koje se skrivaju u pustinji i u središtu Sirije ali ovako situacija šta mi imamo znači idlop idlip koji je jedna pokrina gdje nema gdje niti turska niti kurdi niti sirijska vladavina iako zapravo turci de facto su mentori veliki tome ali što je to tamo nagurane sve te skupine zajedno kako to život tamo mogu si zamisliti